prije nego sam saznao što se događa u klaonicama, ja sam jeo meso i to jako puno mesa. I sjećam se da sam uvijek maltretirao svoje roditelje s tim da želim jesti više mesa i da mi je tada netko rekao da jednog dana neću jesti meso, ne bi mu vjerovao. Jako mi je drago da se netko bavi pitanjem zaštite životinja i to ne nekih sekundarnih njihovih prava, nego osnovnog prava, a to je pravo na sam život. Patnja kroz koju prolaze životinje, koje su dio mesne industrije, je nemjerljiva, odnosno ona se može usporediti sa uvjetima u koncentracijskim logorima, samo što se u njima nalaze životinje umjesto ljudskih bića. Čestitam inicijativi oslobođenje životinja na tome što pokušavaju uopće ukazati na taj problem za koji većina građana koji jedu meso nije svjesna. Ne zato jer ne žele za njega znati, nego jer jednostavno ne znaju. Mislim da je širenje svijesti, odnosno spoznaje i znanja, ključni element koji može osvijestiti društvo i pomaknuti ga ka humanijoj, odnosno manje nasilnoj ishrani. Kao dijete, odnosno kao srednjoškolac, sam se rugao prijateljima životinja. Nije mi bilo jasno kako može postojati neka grupa koja ne jede meso, odnosno koja može živjeti a da ne jede meso. To mi se činilo jako čudno. Međutim, s vremenom, kako sam izbacio meso s tanjura, mogu reći da sam sretni, da sam opušteni i da se bolje osjećam zapravo. Predlažem svima vama da pokušate. Niko vas na ništa ne sili ni ne tjera, samo probajte i vidit ćete i vi tu promjenu. Život bez mesa je zapravo život bez nasilja. To je život u kojem znate da niko nije platio glavom zato jer ste vi taj dan pojeli svoj obrok. To je život u kojem vaša hrana nije imala oči. To je život sa suosjećanjem. I upravo iz tog razloga vas pozivam u subotu na prosvjed za zatvaranje svih klaonica.